Ulica 309. Brdske brigade danas je nakon prethodno izvršenih pripremnih radova asfaltirana. Radi se o dijelu ulice od Centra za socijalni rad do pokopnog društva Zgošća. Iz općine poručuju u narednom periodu slijedi rekonstrukcija i drugog dijela ove ulice. Cilj nam je da uradimo kompletnu ulicu, odnosno od ovog dijela Centra za socijalni rad, tamo do skretanja, odnosno do objekta Rima. To ćemo vjerojatno planirati za narednu godinu da kompletiramo ovu ulicu, da riješimo naravno rasvjetu. Uz ovu saobraćajnicu riješili smo i podzemne instalacije javnog preduzeća Vodokom, javnog preduzeća Grijanje. Svakako da trebamo riješiti i rasvjetu. Jedna traka je predviđena da bude saobraćajna, druga zaustavna i evo imamo konačno i trotoar. A cilj trotoara jeste u stvari da i kod objekta, bivšeg objekta Tehnomedija, napravimo i pješački prelaz za svu djecu koja dolaze sa područja Varde, Popa, koji idu u školu. To je do sad falilo ovdje, iako znamo da je ova cesta bila zaista u katastrofalnom stanju. Evo, došlo je vrijeme da to uradimo i vjerujem da će našim sugrađanima koji žive u ovom kvartu, u ovom dijelu, jako puno značiti. Vrijednost radova rekonstruisanog dijela ulice 309. Brdske brigade je 50.000 konvertibilnih maraka i ova su sredstva opredjeljena od strane općine Kakanj. Za sve učesnike u saobraćaju, a posebno za pješake, novi izgled ulice imat će veliki značaj obzirom da učenici ovom ulicom odlaze i vraćaju se iz škole.